Pozdrav svima i dobrodošli na konferenciju pod nazivom Radnički otpor uništavanju poduzeća. Ja sam Dimitrije Birač i reći ću nekoliko uvodnih riječi u ime organizacije Radnička borba. Najprije bih se zahvalio strukovnom sindikatu radnika HEPA Tehnosu i gospodinu Denisu Geti što su nam ustupili ovu dvoranu za održavanje konferencije. Na prošloj konferenciji je Denis Geto dao prijedlog da se ovdje drži dvorana i evo, zahvalni smo mu što je držao riječ. Rekao bih par kratkih riječi o društvenom ekonomskom kontekstu koji u biti stvorio potrebu za ovakvu vrstu konferencije. Naime, možemo se doći u zadnjih nekoliko godina da su mnogi političari, stručnjaci, ekonomisti i mediji složni u jednome, a to je da je hrvatska privreda u krizi, što zaključuje između ostaloga i po padu bruto domaćeg proizvoda, po padu izvoza, industrijske proizvodnje, padu zaposlenosti te porastu nezaposlenosti. Postoji jedna i druga strana hrvatske realnosti, a to je strana koja je po nama bitna, zapravo i odlučujuća. A nju ni ne spominju. A ta strana je prvo da stvari trebaju nazivati svojim imenom. Najprije, hrvatska privreda po nama nije u krizi, već je hrvatski kapital u krizi. Hrvatska privreda implicira uključenost radnika, za koje se svi ovdje možemo složiti da nisu ni najmanje odgovorni za ovu krizu. U skladu s time, ta druga strana pokazuje dvije vrlo bitne pojave koje smo uočili, a ta je prva pojava, dakle, da kapital nastoji srušiti cijenu radne snage putem povećanja nezaposlenosti s jedne strane i putem rušenja realnih plaća kroz inflaciju s druge strane. I druga pojava koja je također bitna, a na neki način ona je i uzrok ove konferencije, a to je vrlo slaba organiziranost i nepovezanost ukupnog radničkog pokreta u Hrvatskoj. Dok s jedne strane kapital okuplja razne stručnjake iz dana u dan, pokreće razne inicijative, okuplja razne timove za takozvane investicije, jednom riječju, dok kapital utvrđuje svoju poziciju pred daljnji napad na rad, dotle radnički pokret je disperziran i iz dana u dan i mjeseca u mjesec sve neodlučniji. Ne smije nam se događati situaciju u kojima smo vidjeli prošle, odnosno ove srijede, gdje su radnici Dioke i Dine prosvjedovali uz još nekolicinu ljudi sa strane, kao da je to isključivo njihova stvar. Moramo biti svjesni da u odnosu na kapital svi radnici su u suštini u istim problemima. Jedina razlika što jedni, nažalost, to iskuse rano, jedni, a drugi kasno. Što se toga tiče, zato i ministri Vrdoljak, Linić, Mrsić i ostali se i ponašaju prema radnicima u prosvjedu na taj način da ih ili bahato ignoriraju ispuštene slušalice ili im pak govore lakotno da je to njihovo demokratsko pravo. Zamislite sad reakciju ministra kad bi uz radnike Dine i Petrokemije, Diokija, pristiglo tisuće i tisuće radnika diljem Hrvatske u pomoć. Zaista bi reakcija bila drugačija. Prema tome možemo reći da brojnost radnika je njihova prednost. Međutim, ona postaje tek objektivna snaga na koju će onda svi akteri politike morati računati na određenoj i vrlo visokoj razini organiziranosti. Nešto bih rekao u vezi ove konferencije. Mi smo, dakle, u odnosu na prvu konferenciju nastojali i nastavimo težiti daljem povezivanju svih sindikalista, bez obzira u kojim sindikatima i sindikalnim središnicama djeluju, i na taj način nastaviti daljnje povezivanje radničkih borbi njihovim poduzećima, bilo u javnom, bilo u privatnom vlasništvu. I ono na što bi, jedna od razlika u odnosu na prvu konferenciju je da u ovoj konferenciji mi nastojimo staviti naglasak na neka konkretna pitanja, poput radničke kontrole i odlučivanja u poduzećima i štrajka solidarnosti. Kao što se vidi u dnevnom redu, naš član Dinko Wasserbauer će sutra držati predavanje s kojima ćemo započeti tu raspravu u vezi radničke kontrole i odlučivanja u poduzećima, a danas čekamo gospodina Brunu Bulića koji će uvesti nas u predavanje o štrajku solidarnosti, nakon kojeg se nadamo da će biti konstruktivna rasprava. Imajući na umu značaj i ozbiljnost pitanja radničke kontrole i odlučivanje o poduzeću, i htio bih istaknuti posebnu težinu pitanja štrajka solidarnosti, jer pravilno postavljanje tog pitanja i pokretanje rasprave, namjerno kažem pokretanje rasprave, pošto smo svjesni da to pitanje je izuzetno kompleksno i da se ne može riješiti preko noći, tako pravilno pokretanje rasprave bi po nama dalo jedan snažan poticaj daljnjoj konsolidaciji radničkog pokreta.
Što se tiče da, dakle, što se tiče diskusija, to je još jedna stvar na kojoj se razlikujemo odnosno na prvu konferenciju. Priželjkujemo jednu konstruktivnu debatu, diskusiju, jednu kvalitetnu raspravu, jer donesene odluke će itekako imati za cilj daljem stvaranju i jačanju radničkog pokreta u Hrvatskoj. I stoga se toplo nadamo da je ova konferencija jedan kvalitativni pomak u tome smjeru. Ja bih, ako mi dopustite sada, pročitao pozdravne poruke koje smo dobili od drugova i kolega iz Europe, pa bih onda s time završio. Dakle, kolege i drugovi iz Velike Britanije i sindikata Unite the Union kažu: solidarnost sa sindikalistima u Hrvatskoj. Mi sindikalisti, članovi United Union, ogranka London and Eastern Region, predstavljajući 350.000 radnika iz 23 sektora, u Britaniji s velikim zadovoljstvom pozdravljamo izvješće s konferencije sindikalista iz Hrvatske pod nazivom Radnički otpor uništavanju poduzeća, održane u Zagrebu 24. i 25. studenog 2012. godine, kao i rezoluciju koju su usvojili sudionici. Ističemo probleme na koje se osvrćete u svojoj izjavi, a to su propadanje poduzeća, nemogućnost radnika da utječu na odluke direktora i menadžera, smanjenje plaća, neisplaćivanje plaća, nesigurnost i gubljenje radnih mjesta, nemogućnost dostojanstvenog života od plaće, opći napad na radnička prava. Gotovo svi ovi problemi su pitanja koja su nam poznata, te sa kojima se suočavamo svakodnevno kao radnici u Ujedinjenom Kraljevstvu, posebno nakon duboke krize financijskog i bankarskog sistema koja je izbila 2007. i 2008. Posebno podupiremo vašu odlučnost da se borite protiv privatizacije i rasprodaje javne imovine. Duboko se slažemo s vašom izjavom, a ona je: u radničkim borbama ostvarivat ćemo punu solidarnost i pružiti konkretnu uzajamnu podršku radnicima bez obzira na poduzeće, granu djelatnosti ili sindikalnu pripadnost. I pozivamo sve sindikate da se tome pridruže. Sa samog ruba Europe podupiremo ovaj poziv, razumijemo vašu borbu, te želimo organizirati vlastitu borbu kako bismo obranili svoja radna mjesta, naša prava i naš životni standard paralelno s vama. Veoma nam je drago znati kako uskoro ponovno namjeravate držati sljedeću konferenciju i želimo vam mnogo uspjeha. Srdačan pozdrav, Peter Kevano, regionalni tajnik. Sljedeća poruka je iz radnika iz Švedske, iz poduzeća Volvo. Dragi drugovi, s velikom radošću smo pročitali izvješće i rezoluciju s vaše konferencije Radnički otpor uništavanju poduzeća u Hrvatskoj. Ovo su očajna vremena za sve radnike širom svijeta. Kapitalistička kriza se pojačano prebacuje na leđa radnika, nezaposlenost se povećava, sustav socijalne sigurnosti se napušta i privatizira, plaće i radni uvjeti se smanjuju svugdje na svijetu. Radnička klasa, društvo u cjelini te okoliš o kojem ovisimo ugroženi od kapitalističkog sistema na svim razinama u svim zemljama. Žalosno malo sindikata je ustalo protiv toga. Naprotiv, radnici se usmjeravaju jedni protiv drugih u korporacijskim životinskim borbama za tržište i profite. U ovom kontekstu inicijative kao što je vaša su ohrabrujuće i važne svugdje gdje se pojavljuju, a posebno je značajno što povezujete socijalna pitanja, kao što je otpor privatizaciji, s osnovnim pitanjima vezanima uz radno mjesto, kao što su plaće i nesigurnost radnih mjesta. Posljednje je ključno pitanje na našim vlastitim radnim mjestima. Također je važno što ističete zahtjeve vezane uz radnički utjecaj unutar vrata poduzeća, što je u ovim vremenima gotovo zaboravljen zahtjev. Čini nam se obećavajućim što pokušavate izgraditi jedinstvo oko ovih pitanja od ozdo na bazi klasne borbe. Želimo vam sreću u vašem budućem radu i nadamo se da ćemo ostati u kontaktu. Solidarno, Jan Olof Karlsson, predsjednik podružnice sindikata metalaca u Volvu, Gunnar Peterson, zamjenik predsjednika podružnice sindikata metalaca u Volvu, Krister Lincio, predsjednik grupe 31 sindikata metalaca u Volvu, Peter Viden, radnik u postrojenju konstrukcijske opreme Volva, Hans Andersson, radnik Alo Ab, i Lars Henriksson, radnik u konstrukcijskom postrojenju Volva. Sljedeća poruka iz Njemačke, organizacija ISL, drugoj konferenciji hrvatskih sindikata. Dragi drugovi, pozdravljamo vašu konferenciju i šaljamo vam tople pozdrave u duhu internacionalne solidarnosti. Naši bliski politički prijatelji iz radničke borbe su nas obavijestili o vašoj borbi u interesu onih koji žive od rada, te za stvaranje širokog pokreta s ciljem borbe za interese radnika i svih potlačenih. Želimo pun uspjeh u radu vaše konferencije kako bi se stvorile i ojačale veze suradnje između radnika različitih sektora i ostalih žrtava vladajuće kapitalističke klase i njihovih političkih sluga svih tipova.
U našoj zemlji s našim zasigurno skromnim snagama uključeni smo u sindikate, boreći se za klasnu borbenu orijentaciju te u socijalne pokrete kao i stranku Die Linke, zalažući se za liniju prema jasnom raskidu ne samo s neoliberalnim, već svim tipovima prokapitalističkih politika. Sudjelujemo u mobilizacijama protiv mjera štednje, privatizacija i svih rezova u pravima onih koji nemaju drugog vlasništva osim svoje radne snage. Uvjereni smo da odnos snaga između radničke i vladajuće kapitalističke klase može biti promijenjen samo snažnim internacionalnim pokretom koji razvija perspektive novog društva koje više nije vođeno utrkom za maksimiziranje profita i konkurencijom, već solidarnošću i ciljem zadovoljavanja ljudskih potreba. To bi predstavljala socijalistička demokracija, drugim riječima politička vlast radnika. Nadamo se da ćemo s vama biti ne samo u duhu kao sada, već i u akciji u okviru zajedničke internacionalne akcije kako na socijalnom, tako i na političkom polju. S vama u duhu internacionalne solidarnosti. Sljedeća organizacija također iz Njemačke. Kaže, dragi drugovi, željeli bismo izraziti našu punu potporu i solidarnost s borbom radničkog pokreta u Hrvatskoj, kao i s vašim naporima za izgradnjom ujedinjenog sindikalnog pokreta koji bi bio u stanju sukobiti se sa stalnim napadima nacionalnog i internacionalnog kapitala. U svim europskim zemljama suočavamo se s istim problemima koje ste naveli u svojoj konačnoj deklaraciji sindikalne konferencije. Samo ujedinjeni otpor radnika i njihovih organizacija u Europi moći će se uspješno oduprijeti propadanju životnog standarda, uništavanju socijalnog sustava te smanjivanju radničkih prava. Mislimo da je vaš način na koji doprinosite suradnji različitih radničkih organizacija putem ovakvih sastanaka i konferencija, te koji stoga otvara put ujedinjenom frontu protiv brutalnih napada vladajuće klase, ne samo koristan, već i nužan kako bi se sinkronizirale borbe na nacionalnom kao i internacionalnom nivou. Dakle, poželjeti vam uspjeh zapravo nije ništa drugo nego poželjeti uspjeh nama samima, sa solidarnošću. I posljednje pismo je iz Grčke. Dragi kolege i drugovi, šaljemo naše najsrećanije pozdrave vašoj konferenciji i želimo joj svaki uspjeh. Dopustite nam najprije da spomenemo neke stvari o političkoj i financijskoj situaciji u Grčkoj. Grčki je kapitalizam u krizi koja onemogućuje povratak ranijeg stanja te koju se ne može kontrolirati. Tijekom proteklih godina stanje grčkog kapitalizma, u suštini njegov kolaps, još se više produbio. Politika memoranduma je posebno pogodovala ovome. Što se tiče BDP-a, recesija je za 2011. iznosila 7,1%. Ukupni pad do 2008. iznosi između 20 do 22%, što su rekordne brojke u kapitalističkoj povijesti. Što se tiče javnog duga, on je 2010. godine, dakle prije nego što su započeli programi takozvanog spašavanja Grčke, iznosio 115% BDP-a, dok je krajem 2011. godine iznosio 165%. Nakon friziranja duga, za što se pretpostavlja da će ga učiniti održivim, procijenjeno je da je krajem 2012. svejedno dosegnuo 166% BDP-a. Nezaposlenost je dosegnula 27% u skladu sa službenim statistikama, no prave brojke prelaze 30%, dok je nezaposlenost kod mladih čak 60%. Naravno, socijalna šteta i katastrofa je mnogo veća ako također uzmemo u obzir smanjenja plaća i mirovina, brutalne poreze na radničku klasu u običan narod, duboko propadanje i kolaps zdravstvenog sustava, socijalnog osiguranja, obrazovanja te svih javnih službi. Dalje bi rekli nekoliko riječi o sindikalnom i radničkom pokretu. Samo razumljivo je da su borbe i ukupni uvjeti u radničkom pokretu odlučujući faktor za socijalnu i političku evoluciju koja nam predstoji. Za rušenje ili ubrzavanje ovog rušenja postoje četvrostranačke vlade. Birokracija Grčke opće konfederacije radnika, čiji je velik dio prešao na stranu šefova, sazvala je ukupno 19 generalnih štrajkova, koji su u cjelini bili veoma masovni i neki od njih su završili u sukobima s represivnim aparatom, na primjer u lipnju 2011. godine te 12. veljače 2012. No naravno ne zbog toga što su ovi birokrati vodili ili zato što su slijedili birokrate iste ili ih simpatizirali, već čitav pokret prethodnog perioda nije bio ograničen samo na sindikate i njihove borbe, bili su tu i grčki indignadosi na trgovima, kao i mnoštvo drugih velikih i manjih oblika otpora, na primjer kvartovske skupštine, borbe protiv visokih računa za struju i tako dalje. Razvoj ovakvih masovnih pokreta s karakteristikama različitim od onih tradicionalnih ili sindikalnih pokreta nije nešto što se zbija prvi puta. Iznenadne i neočekivane reakcije masa i pokreti poprimaju različite oblike. Jedan od njih je trg Sintagma te provale nezadovoljstva u prosincu 2008. godine. Pokret je u cjelini doveo do ovih velikih borbi i sukoba, zaoštravanja političke krize, a kao rezultat ili polovičan rezultat imao je pad vlade Papandreouva i Papadimosa. Promijenio je društvene i političke odnose snaga, ojačao je snage radničkog pokreta i ljevice itd. Međutim, u ovom pokretu, gledano u cjelini, nedostala je politička hegemonija radničke klase, što predstavlja jedan od najvažnijih ciljeva
koje bi trebalo postići u novom periodu, te naravno u revolucionarnoj politici. Ja vam zahvaljujem na pažnji i sad bih predao riječ našem moderatoru, Marku. Ja se izvinjavam, samo niste spomenuli tko iz Grčke vam je to poslao. Aha, Sve ove druge ste rekli, ja za Grčku niste, molim vas. OKDE, organizacija... OKDE. Dobro. Ne, samo ime. Zahvaljujem se, Dimitrije.